E ljudi, ajde prije nego što izađete iz ovog videa da vam kažem, ostanite ipak do kraja. Želim čuti vaše mišljenje na jedan drugačiji način o ovom projektu kojeg kopamo u ovoj rubrici. Vjerujem da ćete kasnije naći tih 5 minuta vremena da kliknete na link, da sami provjerite projekt, da bacite oko i da onda kažete svoje mišljenje. Međutim, ja se želim vratiti korak unatrag. Mnogi me pitaju, Jure, što misliš o tom projektu? Što misliš o tom projektu? Počeli su svi živi snimati videa i tako dalje. Ja ću vam odmah reći. Radi se o kazino projektu, znači ja sam protiv kockanja, protiv svakog oblika kockanja, davno nekad u mladosti, sad imam 37 godina kad sam bio mlad i naivan tamo sa 19-20, išli smo svi, ja i moje društvo, moja generacija po tim kazinima i to vam najčešće ne izađe dobro i zato ljudi nemojte nikad ići u kazino, nemojte ići u kockarnice i nemojte koristiti ni ovu platformu, međutim, Uhvatio sam se u misli kao ovo ću izignorirati i kažem to nije dobro. Međutim, mi smo tu zbog nekih drugih razloga. Mi smo tu da zaradimo novce na kriptovalutama. I ovaj projekt ima svoj token i ja želim da pogledamo sa te, sa te strane. Možemo li mi možda ovakav projekt, kad ga nađemo, istražimo, pronjuškamo, na njemu zaraditi nešto? Na tokenu. Ne u kazinu. Nećemo ići kockati. Nemojte, niko neka ne ide kockati. Međutim... Zanima me da li se na ovakvim projektima može nešto zaraditi, jer povijest je pokazala mnogi slični su napravili velike rezultate, a ovdje mi je interesantna ta priča da svede preko telegrama. I onda sam htio pogledati čisto da prokomentiramo jednu činjenicu koju sam evo ovdje iskopao kad pogledamo ovaj, telegram number users, pogledao sam, imaju preko milijardu korisnika, međutim ova brojka ljudi, 700 miliona mjesečnih aktivnih korisnika u 2023. godini. Ovo je podatak strašan. 700 miliona aktivnih korisnika. Svačate? I sada dođe, dođe ova ekipa i naprave kazino na kojem se vi spajate sa Telegramom. Ja kažem, pa koliko miliona ljudi od ovih 700? Da li ti ljudi ovaj, idu u kazina? Jer gledajte, mi jedemo, pijemo, hranimo se, da oprostite na izrazu, kaže se i seremo i pišamo i nam pojma što. I mi, ko smo mi da ulazimo u izbore drugih ljudi? Međutim, moja misao je od ovih 700 milijuna ljudi, koliko njih ide u kazino? I koliko njih će kad saznaju za ovaj projekt reći, wow, više ne moram izaći s kuće, više se ne moram spajati negdje, sada imam sve preko mog telegrama. I ja kažem, da li je to možda prilika? za jedan ovakav projekt, da li je to prilika za napraviti neke novce. Onda gledam taj Tomcoin, koji je baš taj Telegram, Telegram, zajednica vezana za njega, onda gledam šta je on napravio, onda gledam, onda gledam 7, dolara, 7 milijardi dolara Uh, market Kap, gledam gdje su, gledam što, gledam što su, to smo izignorirali, a oni su se probili, probili su se samo tako, uh, u top 100 su ušli glatko, po kojem Market kapu to je baš ta Telegram zajednica. Znate, nije ovaj Tom Coin napuhao ja, vi, moja mama ili vaša mama, napuhala ga je kripto zajednica koja je povezana sa Telegramom, kripto zajednica koja je osjetila da će biti taj neki narativ, koja je osjetila da će baš preko Telegrama se to napumpati, ja kažem, ajmo pogledat. Ja neću možda jedan jedini dolar uložiti da se ne lažemo. Nemam se što lagat. Ulagao sam baš danas u toku dana velike, velike iznose. Vidjeli ste sve u, u onom dijelu kanala za, za članove. Ispratili ste sve. Što se prodavalo, što se kupovalo i tamo dijelim sve sa vama. Kroz ovakav projekt, ne želim reći da je mim, u, u ovom dijelu kanala najviše kopamo po mimovima, po nekim priselevima, po brmblama, pa pričamo, ono, ajmo svi istraživati, ajmo kopati i tako dalje. Međutim, za ovaj, za ovaj bi volio da pogledate, da pronjuškate, ne na način, sad ću ja reći ovdje ću staviti 100.000 dolara i te fore, nego na način, da li na narativu, da li na narativu ovaj projekt može otići gore. A to je narativ Telegram, 700 milijuna aktivnih korisnika i oni koji su u kriptu. A pokazalo se da ima veliki broj ljudi u kriptu. Jer recimo, ton coin ima na desetke tisuća holdera u kratkom razdoblju. Desetke tisuća holdera. I to je ciljani target koji ovaj projekt cilja. On ne cilja mene koji nemam ton coin, on ne cilja vas ili nekog antu Matu ili Peru. Oni ciljaju Telegram korisnici, Tele, Telegram korisnike, Telegram korisnika koji su u kriptu, Telegram korisnika koji su uzeli lovu na tom coinu i Telegram korisnika koji će reći ok, uzeli smo lovu tamo, sad ćemo uzeti i na ovome. Jer je ovo baš dobra stvar za Telegram da se poveže, bla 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 i tako dalje. I zato me zanima vaše mišljenje da pogledate, link vam je u opisu. Pogledajte, doslovno pogledajte, pronjuškajte, dajte mi iskreno neka svoja mišljenja što vi mislite o ovakvim stvarima? Znači ajmo se zadržati na stavovima. Ajmo se zadržati na tome da smo normalni ljudi, odrasli ljudi, zreli ljudi i naravno da smo protiv kockanja, naravno da smo protiv kazina i da nećemo to nikad raditi. Ali ajmo drugačije razmišljati. Milijuni ljudi žive takve živote. Što god mi o tome mislili? Milijuni ljudi sa telegrama, kad ovu stvar nanjuše, vjerojatno će početi koristiti. Da li je to okidač? Da li je to trenutak kad i ovaj toket može ići gore, to ćemo opet morati sami procijeniti, sami pronjuškati, sami pogledati i zato imamo ovu rubriku 5 minuta vaših, nakon što pronjuškate u komentarima očekujem vaša mišljenja, vaše ideje, vaše vizije i tako dalje. Hvala vam najljepše.